Poštovani i dragi prijatelji Šokadije u Bačkoj i njezina neprocjenjiva blaga, blaga u ljudima i blaga u tradicijskoj kulturi, blaga u nastojanjima da se Šokadija predstavi i u suvremenosti kako Šokcima, tako i svima sa kojima dijele prostor na kojemu žive, Šokačke udruge u Podunavlju od 2013. godine na inicijativu Hrvatskog nacionalnog vijeća imaju svoje godišnje okupljanje pod nazivom Šokci i baština, izraslo iz manifestacije pod nazivom Tragovi Šokaca od Gradovrha do Bača 1688-2008. Programski i sadržajno bogata i velika manifestacija održana je 2008. godine povodom 320. obljetnice dolaska Franjevaca i tuzlanskog gradovrških Hrvata katolika u Bač i okolicu. Sada već tradicionalna zajednička manifestacija šokačkih udruga Šokci i baština u 2020. godini nije održana na uobičajen način. S obzirom na pandemijske mjere izazvane koronavirusom, Šokci i baština ulaze u film. Ovako smo trajno zabilježili godinu bez druženja, bez susreta, zbog kojih je manifestacija i pokrenuta. No, iskoristili smo suvremeno doba i na trenutak zaustavili vrijeme, te kroz filmski zapis predstavljamo rad udruga, bogato šokačko nasljeđe i naše Šokice i Šokce. U produkciji Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji Krofonda uz logističku potporu Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata i novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ snimljen je film o radu šokačkih udruga. Film je snimljen u studenome 2020. godine uz potporu Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i Pokrajinskog tajništva za kulturu, javno informiranje i odnose s vjerskim zajednicama. Scenarij i režiju potpisuje Katarina Čeliković, a organizator je Lazar Cvin, dok je film snimio i montirao Srđan Simijanović. Program manifestacije Šokci i baština 2020. prikazuje jedan važan segment rada šokačkih udruga. Riječ je o vezanosti uz šokačku kuću i život u njoj. Svatko je na svoj način prikazao pripadnost šokačkom ognjištu, a ove su godine to učinile udruge iz Sonte, Bača, Vajske, Sombora, Berega i Monoštora. Šokci se vole družiti, vole pivati i veseliti se. Svoje narodne običaje, nošnju, pismu, rič, Šokci Podunavlja ponosno i rado predstavljaju. Stoga, dobrodošli među Šokce koji dijele svoju radost i znaju podijeliti i manje lijepe trenutke. Tu su jedni za druge. Vrijeme je za svečanost u kojoj se sjaji šokačko ruvo, u kojoj odjekuje šokačka pisma. Takvo okupljanje u vidu zajedničkog godišnjeg nastupa šokačkih udruga prepoznalo je i podržalo Hrvatsko nacionalno vijeće koje svake godine daje svoju organizacijsku i financijsku potporu. Potpora i ovoga puta od predsjednice Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasne Vojnić. Dragi gledatelji, ovogodišnje na poseban način organizirane manifestacije Šokci i baština. Srdačno vas pozdravljam u ime Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji, koje je prepoznalo i podržalo inicijativu šokačkih udruga kulture u Vojvodini da se ova manifestacija pokrene još 2013. godine. Ona ima za cilj jačanje zajedništva među šokačkim udrugama i prikazivanje rezultata njihovog godišnjeg rada, a iznad svega ponosno predstavljanje vlastite kulture i bogatstva hrvatskog nacionalnog identiteta. Stoga je Hrvatsko nacionalno vijeće s ponosom nositelj manifestacije Šokci i baština. Kao što je poznato, HNV kontinuirano prati sva događanja u hrvatskim udrugama kulture te pruža potporu koliko je moguće u rješavanju njihovih potreba. Posebno ističemo kako smo snagom zajedništva neke prostore za rad udruga uspjeli osigurati, kupiti i opremiti i kako oni postaju važne jezgre naše zajednice. Oni sve nas okupljaju, bogate, potiču na zajedništvo i suradnju i postaju mjesta gdje oživljava sve ono što baštinimo i što smo godinama živjeli i danas živimo na ovim prostorima. Kultura i običaj nisu tek eksponati nekog prošlog vremena kojima se danas divimo ili s tugom u srcu prisjećamo. Mi smo živa kultura.
Naša je zajednica bogata stvaralaštvom koji će, sigurna sam, pozitivno vrednovati i buduće generacije gledajući ovaj film. Čestitam svima vama koji ustrajno ugrađujete sebe, svoje vrijeme i talente u kulturni život naše zajednice, kao i onima koji su Šokce i njihovu baštinu ovim filmom ovjekovječili. Manifestacija Šokci i baština svake se godine održava u drugom mjestu. Od 2014. do danas godišnji nastup šokačkih udruga održan je u Baču, Sonti, Beregu, Monoštoru i Somboru. Krenimo ove godine u općinu Apatin, u Sontu. Staro je to mjesto, čije se ime pojavljuje još u 12. stoljeću. Prema posljednjem popisu 2011. godine Sonta je imala 4992 stanovnika, a oko 60% su izjašnjeni kao Hrvati koji od 2006. godine hrvatski koriste kao službeni jezik. U Sonti od 2002. godine djeluje kulturno-prosvjetna zajednica Hrvata Šokadija. Njeguje hrvatski identitet kroz više sekcija, a među aktivnijima su folklorna, pjevačka, tamburaški orkestar, literarno-recitatorska, dramska i likovna. Udruga priređuje književne i filmske večeri, te likovne i etno izložbe, no najpoznatija je manifestacija Šokačko veče. Sončani su šokačkim udrugama i manifestaciji dali i svečanu pjesmu Šokadija. Ovu svojevrsnu himnu podunavskih šokaca napisala je uglazbila Sončanka Božana Vidaković. Šokci i baština 2020. počeli su upravo ovom prepoznatljivom pjesmom uz koju zapjevaju svi šokci i šokice. Najdraži i vjerojatno najveći projekt Šokadije je izgradnja i opremanje šokačkog doma u Sonti. Zahvaljujući financijskoj potpori Ministarstva vanjskih poslova Republike Hrvatske, 2003. godine kupljena je stara kuća koju su članovi udruge adaptirali. Udrugu i njezin rad predstavlja predsjednik Zvonko Tadijan. Vidjet ćemo šokačku kuću u Sonti, a predstavit će se i ženska etno sekcija svojim zanimljivim radovima. Mi smo preko jednog natječaja dobili sredstva za kupovinu jedne stare kuće tu u Sonti koja je bila u dosta lošem ruiniranom stanju. Kupili smo je i tad smo počeli najprije svojim radom, da kažemo onako dobrovoljnim i tako dalje, da je sređujemo i evo doveli smo je za sve ove godine u neko stanje da se može koristiti, a ideja je da jedan dio te kuće bude muzejski dio gdje će biti predstavljene ove naše, da kažem, izgled starih soba i kako je to nekad bilo. Dalje da im postoji jedan klubski dio u kome će biti moguće održavati izložbe i nekakve manje manifestacije tipa promocija knjiga što smo već i radili, predavanja raznih i tako dalje, seminara i da imamo jedan klubski dio gdje bi se mi sastajali članovi Šokadije i naši gosti kad se održava nešto ili kad imamo nekakvu manifestaciju i tako dalje.
imamo odličnu suradnju sa osnovnom školom Ivan Goran Kovačić, pošto njihovi đaci dolaze ovdje na sate geografije nacionalne, zatim onaj dio narodne baštine koji se izučava u školi, hrvatski jezik sa elementima nacionalne kulture. To se odvija ovdje u našoj kući, oni dolaze na tu, da kažemo, terensku nastavu. Što se tiče suradnje i sa crkvom i sa svim ostalim organizacijama, mesnom zajednicom, opštinom, imamo sasvim korektnu i dobru suradnju. Oni uglavnom podržavaju sve ovo što mi radimo, tako da, mislim, s te strane nema nikakvih problema, ni da kažem šumova u komunikaciji. Mi žene etnosekcije u Sonti smo vrlo zainteresovane za rad u našoj sekciji i radimo mnogo toga, a najviše sad zadnje vrijeme radimo lutkice koje su najbliže originalu i nastojimo da to bude što bolje, da nema, boljih od toga nema. I to do duše i prodajemo, nekom i poklonimo, nosimo kad idemo u goste negde pa ponesemo za poklon. Radimo i drugo što usavršavamo nošnje, recimo dobijemo od žena iz sela pa fali ovo ili ono, onda mi to sve uredimo pa i to imamo za naše cure. Prošle godine smo pravili za sve curice nošnje, suknjice i ove keceljke i to smo sve mi uradile i to u rekordnom roku. Nastojimo da se to u Sonti ne ugasi i ne zaboravi. Puno bi bilo bolje kad bi mladi bilo, koje bi to prihvatile, ali mi nemamo, nažalost, to. Probamo, ali ne ide to nikako. A evo imamo i ovu etno kuću, tu nastojimo da i to održimo, kad nam dođu gosti iz inostranstva i od svakud da vide da imamo lipo, da se to održava. Ovo su sončanske ljope koje su naštrikane pa merkovane, ali to su svečane ljope. To je nekada naši obućari su bili tu šusteri takozvani, pa su stavljali u petu i čini mi se da kažu da grah i staveo između đona i pete, unutra stave grah i kad žena hoda onda to škripi, pa smo mi zvali naškrip. I u cipela se to stavljalo, a i u ljope. Pa kad šokica ide pa mrda, onda to škripuće. Živopisno, jedno od najstarijih bačkih mjesta je Bač. Po povijesnim knjigama u Franjevačkom samostanu, najveće migracije Hrvata šokaca iz Srednje Bosne u Bač i okolicu bile su krajem 17. stoljeća, kada je najveća grupa šokaca pod vodstvom Franjevaca iz samostana Gradovrh doselila u Bač. Po zadnjem popisu 2011. godine u Baču živi 413 Hrvata, odnosno nešto više od 7%. U Baču od 2010. godine djeluje udruga građana Tragovi šokaca. Njegujući tradiciju i običaj šokaca, u radu ove udruge nekoliko je zanimljivih manifestacija. Žensko tradicijsko češljanje i izrada oglavlja Hrvatica u regiji, te seminar tradicijskih instrumenata i tradicijskog pjevanja manifestacije su koje okupljaju šokce iz Vojvodine i Republike Hrvatske te iz Bosne i Hercegovine. Organiziraju se i radionice starih zanata, poput radionice Zlatoveza i rada u Staroj Kovačnici. Predsjednica je Stanka Čoban, a vrata Didine kuće otvorena su za prijatelje šokaca. U prekrasnom ambijentu Didine kuće članice Tragove šokaca predstavljaju dva važna segmenta svog rada. Očuvanje šokačkog govora i tradicijskog pjevanja šokačkih pjesama i napjeva. Mlade šokice Valentina Jurković, Valentina Bartolović i Andreja Vuković dočaraće šokačku ikavicu, a specifično pjevanje starih šokačkih napjeva Stanka Čoban. Prije 10 godina nas nekoliko članova bivše Hrvatske udruge odlučili smo osnovati udrugu građana koja bi se bavila isključivo njegovanjem šokačke povijesti, kulture, tradicije, nošnje, tradicijskih pjesama i napjeva, starih crkvenih pjesama na šokačkoj ikavici,
koje su se nekada pjevale u Franjevačkom samostanu. Sve ove naše aktivnosti, sastajanja, sastanci, probe, programi održavaju se u etno kući Didina kuća i ona je na neki način postala sastavni dio udruge Tragovi šokaca. Didina kuća je idealan prostor za programe i projekte udruge jer se sve odvija u autentičnom šokačkom ambijentu i bez tog privilegija bojim se da bi mi teško opstali i da bi teško mogli ostvariti dobre i kvalitetne projekte. Tu organiziramo i radionice Zlatoveza, edukaciju u Staroj Kovačnici sa školskom djecom na ekskurzijama koje dolaze, kuhanje starih šokačkih jela koja su nam dosta posećena jela i slastica i na kraju krajeva tu se družimo i pravimo planove. Bože, molim te, ne daj da zaboravim faljen Isus i uvijek faljen, Askurđele i Gospu radosnu koja im je davala snagu da sačuvaju križ i viru našu. Ne daj da zaboravim plodne njive, ove naše pitome ravnice, pitomije od same zore kad polako sviće i rađa novi dan. Bože, molim te, ne daj da zaboravim ambare pune žita, čardake pune kukuruza, kace pune grožđa, podrume pune vina. Ne daj da zaboravim škripu kola i topot konja, kandžije i kočijaše, snig, salaše, toplinu zidane peći, miris podmazane sobe. Bože, molim te, ne daj da zaboravim badnjak, molitvu, pletenicu, slamu, pivače, betlem i crkvena zvona u ponoć kada zovu puk na ponoćku. Ne daj da zaboravim ovo naše blago koje se brižno čuva u ormana i sanduka, skute svilom i zlatom izvezene, šljokama nakitite, šešire i široke šokačke gaće, čižme i šarene pepole, kožuške i opaklije. Bože, molim te, ne daj da zaboravim pisme, tambure i šokačko kolo, svatove, prijela i divane. Ali od svega te najviše molim, Bože, ne daj da zaboravim divanit. Divanit lipo, lagano, šokački. Onako kako je divanio moj tata, moj dida i moj prandida. Ovako kako divanim ja, tako nek divanu i moja dica, njihova dica i dica njihove dice. I zato, narode moj šokački, hvaljen Isus i Marija, i divani, divani, dok je svita i vika. Marija se s Isusom rastaje i pod križem gorke suze lije. Videć sinka svoga, krotkog i miloga, di na križu umire. Majka tužna ostaje. Videć sinka svoga, krotkog i miloga, di na križu umire. Majka
Zašto si me, sinko, ostavio i s milom se majkom rastavio? Što ću tužna sada bez miloga sina? Kome ću se vratiti i pomoći tražiti? Što ću tužna sada bez miloga sina? Kome ću se vratiti i pomoći tražiti? Kad sam tebe, sinko, izgubila, sirota sam na svitu ostala, jer nemam nikoga, samo dragog Boga, koji će mi pomoći žalosnu utišiti, jer nemam nikoga, samo dragog Boga, koji će mi pomoći žalosnu utišiti. U jugozapadnom dijelu Bačke smještena je Vajska. Mjesto se prvi puta spominje u popisima 1338. do 1342. godine, te se pretpostavlja da je dobilo ime po kanalu Vajš, koji teče 2,5 km zapadno od sela. Vajska je jedno od većih naselja u općini Bač. Prema posljednjem popisu stanovništva iz 2011. u Vajskoj živi 2970 stanovnika, većinu čine Srbi, a 320 je Hrvata. Hrvati u Vajskoj vezani su uz katoličku crkvu, a okupljaju se i u Hrvatskoj kulturnoj udruzi Antun Sorg. Najmlađa je ovo šokačka udruga, osnovana 2017. godine. U sklopu udruge djeluje dječja dramsko-folklorna sekcija, ženska sekcija Vridne ruke, ali i povijesno-istraživački odjel. Udruga svake godine organizira šokačko veče. Najveća je manifestacija Zavitno-zavičajni dan, koja se svake godine održava 2. srpnja,
kada se održava zavjet Gospi zbog nevremena s ciljem okupljanja i onih župljana koji su se iselili iz Vajske. Udruga Antun Sorg od 2019. godine bogatija je za svoj prostor u kome može raditi i djelovati, zahvaljujući Vukovarsko-srijemskoj županiji na čelu sa županom Božom Galićem. Predsjednik je Mladen Šimić. Budućnost svih udruga, pa tako i ove, je u najmlađima. Za ovogodišnji nastup dječja dramsko-folklorna sekcija koju vode Amalija Šimunović i Vesna Petrov-Feher pripremila je igrokaz na temu uzgoja svilene bube za izradu svilenog konca. U Vajskoj je puno ljudi uzgajalo bube jer se tako moglo dodatno zaraditi. Pjesnik iz Bođana Josip Dumenđić Meštar svojom pismom čuva šokačku rič. Udruga je dobila ime po svećeniku koji je živio, djelovao i preminuo u Vajskoj, gdje se i nalazi njegov spomenik. Na ovaj način htjeli smo posebno odati zahvalnost Katoličkoj crkvi i svećenicima koji su svojim radom i zalaganjem sačuvali hrvatski jezik i kulturnu baštinu podunavskih Šokaca. Noćas ništa nisam spavao. Što? Dida mi nešto sinoć apnuo. Šta? Kaži, Friška. Ajde ist. Ajmo prvo isti kolke na rani, pa ćemo onda divanit. Ajde, požurite. Idemo negdje danas. A kud idemo? Di idemo, kaži već je Dare. Šta je Dida kazao? Znate da Dida ide bratu do Oliš. Kazao mi je da će i nas povesti danas. Ja sam silački vidio onu sobu koju, onu što šuška. Ono ti je Dida, ona dva se brani s vama za korove mesle. Tamo smo one bube što praje svilani konac. A šta je to svila? Pa znaš, to je ono lipo, ono čega majka i mama prave suknje, kecelje i marame od toga. A to se oblači samo za crkvu i svece. Znam, majka kaže je to zdravo skupo. Baš tu. Kad je Dada iz Varoši dono, mama je zdravo sritna bila. Ajmo zvati Toncu i Seji da idu s nama. Aj požurite, Dida će skoro doći. Mislim da će majka ići, pa ćemo mi moći ići s njima. Majka je sinoć primila bube, valjda da raši za sigru. Ponećemo i njih ako nas povedu. Ja ću drikat ako me ne povedu. I ja. Evo Dida! Lipo ti je rano uraniti, lipo ti je rano uraniti. U prazorje kad slavu i poje, u prazorje kad slavu i poje. Ti je rano uraniti, lipo ti je rano uraniti. U prazorje kad slavu i poje, u prazorje kad slavu i poje.
Ajmo sjest malo odmorit. Dida je kazao da kad bube pojedu lišće i on prida čaure, bit će što god iza nas. Znate da ide kirbaju Bođani? Vozat ćemo se na ringišpru. Ja bi svileni bombona. A ja šećernu vunu. Ali ja Đerdan ili konja. Ma nije do kirbaja, dotak ćete novce potrošiti. Da je komši Dudo ostao, mi se ovakav danas ne bi morali patiti čak tamo u polist. Koji Dud? Gdje je bio Dud? Tu na čošku pred Stevinom kućom. I ljulja je bila, ali smo se po vas dan cubali. A što su ga posekli? Da nisu ga posikli, bilo nevrime pa ga izvalilo. Taki su se crne oblaci od Dedared navukli. Takav je viter duvao da je Dud izvalio. Da je samo Dud i crkveni toran je nakrivio. Mante se tog divana, bojim se kad se divani u nevremenu. A ja sam boga mi odgladniji od ovog divana. Ajmo vidjeti šta su spremili za večeru. Jeste, i bube su dobile svojilo, ajmo i mi. Sad samo da dočekamo novca. Majko, majko, šta ima za večeru? Ajmo prvo zapivati pa zaigrati. Mi smo dica vesela u zelenoj bašti, mi se znamo sigrati i u frulu svirati. Frula, frula, frulala, zumba, zumba, zumbala. Hop, znaj da živi naše selo veselo. Mi smo dica vesela u zelenoj bašti, mi se znamo sigrati i u frulu svirati. Frula, frula, frulala, zumba, zumba, zumbala. O, znaj da živi naše selo veselo. Kad se ciga zaželi pečeni krompira, on pošalje ciganku u selo da svira. Grmi seva, vreme se menja, a ciganke varošanke još i sela nema. A ciganke varošanke još i sela nema. Kad se ciga zaželi pečene pogače, on pošalje ciganku u selo da plače. Grmi seva, vreme se menja, a ciganke varošanke još i sela nema. A ciganke varošanke još i sela nema. Kad se ciga zaželi medeni kolača, on pošalje ciganku u selo da vraća. Grmi seva, vreme se menja, a ciganke varošanke još i sela nema. A ciganke varošanke još i sela nema. Kad se ciga zaželi krompira i luka, on pošalje ciganku u selo da kuka. Grmi seva, vreme se menja, a ciganke varošanke još i sela nema. A ciganke varošanke još i sela nema. Šokačka himna. Nikad davno stigli u ravnicu, sve uz Dunav di caruju žita, obučeni u nošnju šokačku i pamteći gradovrška lita. S puno truda, kućili se vridno, u brazdi nas zaticala zora i dok pogled Milovoje vrance smiškala se zlatno klasja mora. U amanet dici svoje dali, običaje viru praotaca, riči naše ikavice mile, što je divan Hrvata šokaca. Još i danas tambura se čuje, vije kolo i to na dvi strane. Hvala Bogu, svoji smo na svome, još uvijek su zelene nam grane. U Somboru je 2008. godine
osnovano udruženje građana Urbani Šokci, čija je predsjednica Marija Šeremešić. Ona voli reći kako su se Šokci u gradu Somboru utopili u multinacionalnu i multikonfesionalnu sredinu grada, te je važno putem tradicijskih i znanstveno-stručnih priredbi čuvati kulturnu i nacionalnu baštinu. To Urbani Šokci čine organiziranjem tematskih okruglih stolova i književnih večeri o životu i radu Šokaca, prikupljanjem povijesne građe o podrijetlu, migracijama, prebivalištima i baštini Šokaca, te publiciranjem radova o tim aktivnostima. Programima Šokci i baština, Dani hrvatske kulture u okviru koji se održava i međunarodni okrugli stol o Šokcima je rič, književnim večerima, tematskim izložbama, objavljivanjem radova i knjiga skreću pozornost na svoje postojanje i ustrajnost u obnovi i očuvanju tradicijske baštinske kulture Hrvata Šokaca Bačke. Očuvanje jezika šokačke, ali i bunjevačke ikavice jedan je od primarnih zadataka udruge, a upravo se ovim segmentom predstavlja ove godine. Nakon osnivanja formirali smo ciljeve i pravila djelovanja, pa je cilj udruženja njegovanje nacionalnih i kulturnih običaja bačkih Hrvata, posebice Šokaca, očuvanje baštine, specifičnog šokačkog govora, ikavice i književnosti. Tijekom svojega rada naša udruga ciljeve ostvaruje organiziranjem tematskih okruglih stolova vezanih za život i rad Šokaca, prikupljanjem povijesne građe o podrijetlu Šokaca te nakladničkom djelatnosti. Još uvek tražiš neku rič. Pravu, lipu, čistu, bilu. Otkad je već tražiš? Da nije ni snig, ni mliko, ni lice matere, ni dičiji smi, ni konjski galo pod lepetom barjaca, ni oštarje pod zlotvorskom jabučicom, ni razgovor glave u travi s vitrom, ni munja, ni oblak, ni kiša, ni jampa, ni salaš umiven suncem, ni gornjakom, ni bogata litina, ni pun ambar, ni redovi drača, ni parasnički kruv, ni slani navaška. Ni to ancuranje u krevetu, ni bigenisanje do avlijski vrati, a ni brijačnica di svašta moš čut. Otkad je već tražiš? A može bit da ni nema takve riči više u bunjevačkom divanu. Možda ju je pisak sa strugo, kiša saprala, viter razduvo. Možda ju je bisna čeljad rastrgla bisni da bišnji ne mogu biti, zdrača bi koru gulili zubima. A možda se od samoće raspuzala i razvukla u andramulje. Već od skamije šprdače se s njom. Ismijavaju je, tiraju je odasvud. Kažu da je rič nikaka, paorska i svinjarska. Pa kad je takva, nek je kušuju i nek je nema. Vritovna, već kakva zna bit, zavukla se digod u buđak iz prikrajka vreba. Zanimila je. A nije. Možda se samo sigra, a možda se malko boji. Ćuti uz jogunjena skrita med sve druge riči tamo digod iz zatara, a ti neke dovika tražiš. Nima ko mrtvac u čistoj sobi, Božem prosti, kad se prije i oladila. Samo kad ikad, kao da zašušti kraj tebenika bila duvna. I cili bogovetni dan ti je ta rič za vratom. I kako je nađeš, oma je klapiš i da je više nema. A da je nađeš, saranio bi je kod caricu u mrtvačkom kovčegu od bakra Salivanca. Onako lipu, čistu, bilu, uštirkanu kao ispod roljke dok je nije izila crvotočina. Misli nemirne. Nemoj mi reći da je lako jer ti ne znaš.
jer ti ne osjećaš jer tebe ne vuče ni srce ni duša, pa tako ti i ne razumiješ. Nemoj mi reći da se čudiš kada moje oko rosu toči, kad tambura dirne moga srca žicu, kada kao biser suze o kamene oči. I nemoj reći da ne znaš zašto moje misli blude onamo, gdje u slavonskom žitu prepelice nježno jaje polaže, niti zašto ruka sjetne pjesme slaže. Znaš ti dobro zašto se svilene niti čežnje moje u razgranate vrbe zapliću. Kad bih mogla, od zlatnih njiva pa preko gora, sve do plavih dubina mora. Puste sanje, Slavonijo moja, nježnim prstima vjetar lice mi dirne, da, to su samo moje misli nemirne. Jedno od najstarijih naselja u okolici Sombora zabilježeno je s imenom Bereg još 1319. godine u Bodroškoj županiji. Nalazi se 20 km sjeverozapadno od današnjeg Sombora. Povijesno mjesto okupljanja bereških Hrvata bilo je u Domu kulture u kojemu djeluje Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Silvije Strahimir Krančević. Sa željom veće vidljivosti, ali i očuvanja tradicije kulture Hrvata Šokaca, 1927. godine osnovana je udruga Seljačka sloga, a 1947. promijenila je naziv u Silvije Strahimir Krančević. Predsjednik bereške udruge je Milorad Stojnić, koji ističe kako udruga svoje ciljeve ostvaruje kroz značajne manifestacije kao što su Šokačko prelo, Mikini dani, u susret Svetom Nikoli. Najdraži im je projekt Šokačka kuća, koju su kupili 2018. godine. Ova kuća je pravi šokački dom u kojem se okupljaju, a žele ga predstaviti i gostima koje rado očekuju kao dobri domaćini. Berešci njeguju svoje običaje, a na ovogodišnjoj manifestaciji prikazuju prelo u Beregu. Udruga Krančević ima svoje prostorije od 2018. godine, a to je Šokačka kuća naša. Kupili smo kuću u kojoj je Krančević otvorio muzej. Potporu je dao Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, a novi smo dobili po natječaju i namjenski smo upotrijebili za kupnju kuće koje je pomogao sve i Davor Kovačević, župnik iz Berega. Sa opremanjem, sa nošnjom, sve što smo imali, to smo dobili od veličasnog, od ljudi iz sela i moje što je bilo privatno. Naša kuća jeste muzej, ali je i živa kuća. U sklopu kuće imat ćemo jedan letnjikovac koji će okupljati dicu i ljude iz Berega, gdje će se održavati književne večeri i razne manifestacije do određenog broja. Također je naša kuća misto gdje se svi Hrvati iz Berega i dalje skupljaju tu, čuvamo tradiciju, čuvamo divan, čuvamo nošnju, običaje i sve što je naše, tu je uvek kuće. Evo pucaju! Da mi do
bi bile mlade. Ko? Mi? Pa da. A to zaboravili ste. Čekale, šta bi radio? Vidjeli kroz penđer. Jel tu ili nije? Pa one starije žene, one su unutri radile ručni rad, a mlade su na polju kolo igrale i pivale. Pa da, s omcima. Bilo svita onda, jel? I kome bilo je onda puno svita. Suze nisu išle same, nego su mame pratile. Ja. Nisi baš mogu ko danas. Nije bilo sad ti momka pa ideš na polje, pa... Tarak. To je planeni. Miriše lipo. Vidite kakav je lipa. Nije još dobra. A bit će do kraja prijela. Aj, babe, Na Šustera. Ne, Šustera. Hoćemo Šustera igrati. Hoćemo. U 4 karte. 4, 2. Šir, osmica. Stari ko kad popio. Ajde. Zelena, 7. Evo. Gornjak, zelena. Dobro, to je vaše sad. Šta da radim? Ajde, stari. Starom počaše na nju. Ne važa, vidi ga. Ne važa mora srca. Sudom Počne hrkat. Aj. A kakamo se. Ajde, živjeli. Stari bačo. Ovo je. Ćemo sutra opet nastaviti. Koga ćemo ići sutra? Idemo u Banjuškini. Kad zapivam i trio i lipo, kad zapivam i trio i lipo, i trio i lipo. Monoštor je jedno od najstarijih naselja u Bačkoj. Ovaj prostor, zahvaljujući blizini rijeke, bogatim šumama i plodnom zemljištu, bio je nastanjen od vremena najstarijih civilizacija. Smješten je u podunavskom dijelu općine po strani od osnovnih i regionalnih puteva. Monoštor je većinsko hrvatsko šokačko naselje na sjeverozapadu Bačke.
Govor Hrvata Šokaca pripada staroštokavskom arhaičnom govoru slavonskog i ikavskog dijalekta. Hrvati u Monoštoru vezani su uz katoličku crkvu. U ovom živopisnom podunavskom mjestu od 2001. godine djeluje Kulturno-umjetničko društvo Hrvata Bodrog, utemeljeno radi njegovanja narodnih običaja, izvornog načina pjevanja te sakupljanja i čuvanja lokalne šokačke narodne nošnje. Tijekom godine priređuju se brojne manifestacije, među kojima su Festival Marijanskog pučkog pivanja, Zavitni dan, Pokladni bal, Alasi i bećari, Divanim šokački, Božićni koncert. Osim folklornog odjela, napose dječjeg u Bodrugu je aktivna muška pjevačka skupina Bodruški bećari. Ipak, monoštorska udruga najprepoznatljivija je po svojoj ženskoj pjevačkoj skupini Kraljice Bodroga, osnovanoj 2011. godine. Kraljice Bodroga njeguju izvornu narodnu pjesmu i napjeve, a do sada su njihove izvedbe zabilježene na 2 nosača zvuka pod nazivima Alaj piva Šokica i Faljeni Isus divice. Kraljice su dobitnice brojnih priznanja, pohvala, nagrada. I monoštorci žele imati svoj dom, mjesto okupljanja i mjesto čuvanja šokačke nošnje i predmeta vezanih uz nekadašnji život. O planu obnove župne kuće za potrebe Bodroga govori predsjednik Željko Šeremešić. Pismom, šarenilom i bogatstvom sjaja i zvuka predstavljaju se Kraljice Bodroga. Kulturno-umjetničko društvo Hrvata Bodrog dobilo na korištenje kuću naše župe, kako mi popularno kažemo, ili još popularnije kuću časnih sestara od naše župe, gdje smo mi započeli rekonstrukciju apsolutno cijele kuće i to je tek početak, gdje će se naravno sama kuća osposobiti da bude jedan veliki izložbeno-muzejski prostor gdje će se moći predstaviti naš identitet i naša baština na jedan možda neobičan i poseban način, s obzirom da je to kuća koja nije stara i u smislu trske, naboja i nekih drugih materijala koji odišu onim starim šokačkim nastambama, već to ipak neka građevina novijeg datuma, ali mi ćemo je prilagoditi svrsi, kao što sam rekao, na jedan drugi način. Bilo je lijepo u šokačkom kraju, u šokačkom Podunavlju.
vidjeli smo samo jedan mali dio bogate šokačke tradicije, kulture, upoznali smo baštinu u nekom novom ruhu. Nadamo se da ćemo sljedeću manifestaciju Šokci i baština podijeliti međusobno u susretu, jer od takvih susreta raste zajedništvo. Šokci i baština 2020. nose poruku svima nama. Važno je imati dom i biti svoj na svome. Važno je njegovati zajedništvo i biti jedni drugima potpora. Ponosno čuvati svoj hrvatski identitet i predstavljati svoju kulturu. Počeli smo s pjesmom, a i dalje neka se čuje stara pisma na nov način. Tako neka bude, do našeg sljedećeg susreta. Iz korena naše loze stare, kraj Dunava, šuma i ravnice, odvikova cvate naša grana, mala je pismom osvitlana, ono što rešo kad je ti si dika. Od sveg srca, a i pune duše, još se tvoja stara pisma piva. Pisma vire, nade i veselja, pisma tvoji ćeri i sinova. Ono što rešo kad je ti si dika, u slovu i glasu, koraku i kasom, čestito nam ime nosiš, cilom svitu bećarcem prekosiš. Dok u tilu ima vira žara, nek se vira